everyone's come. I said Molly. Go, go. Yes. Drago mi je što sam ovdje došao. Stvarno je lijepo. Što možemo vidjeti ovaj trofej. Izuzetno mi je drago, nadam se da će zmajevi u Brazilu, ako ništa da nas ne obrukaju, to mi je glavna želja. I želimo im sve najbolje, uspjeh naravno. Da budemo prvi. Što se mene tiče, stvarno ovo je lijepa, lijep gest, jer ćemo moći, vidjeli smo trofej, prije svega ponos što je Bosna i Hercegovina što je Brazil, nema što je stvarno naj... No, ovo kad smo vidjeli, ovo je stvarno odlično. Ovo je odlično, fantastično, mislim da je lijepo to što smo pogledali ovaj trofej i stvarno je urađeno, fantastično. Očekujem da možemo daleko, daleko stići. Mislim da su najbolje spremni na to. Ja volim džep. Bravo.